mi smo na konstituirajućoj sjednici izabrali povjerenstvo za izbor i imenovanje, pa sad bih ja pozvao ovog predsjednika, zastupnika Vedrana Kožula, evo da dođe ovom, pa da obavimo zrebanje kako će izgledati naši glasački listići. Što se tiče hrvatskog naroda, znači ima 5 listi, a biraju se 4, a što se tiče i srpskog naroda, stigla je samo jedna lista, tako da tu sve poprilično. Mandić Tomislav. I ostao nam je broj 5. Kandidacijska lista HDZ, BiH, HDU, HSS, HKDU. Dobro, znači i ovo posebna lista, kandidacijska lista iz reda srpskog naroda Miroslav Mitrović. Sukladno odluku koja je došla iz središnjeg izbornog povjerenstva Bosne i Hercegovine, pristigle su liste za izbor za Dom naroda. Ove dokumente dobili ste u vašim materijalima. Kada je u pitanju znači lista za izbor Hrvatskog naroda u Dom naroda parlamenta federacije, imamo znači kandidacijsku listu HDZ, BH, HDU, HSS, HKDU, to su znači na listi su zastupnici Ivica Pavković, Damir Jurišić i Bernardica Luburić. Dalje imamo znači kandidacijsku listu koju predvodi Tomislav Mandić. Na listi se još nalaze pod rednim brojem 2 Ivan Damjanović i pod rednim brojem 3 Vedran Kožul. Znači, to je lista koja je ovdje. Dalje, lista predlagatelja Milan Ševo. Na listi se nalaze kolega Milan Ševo i kolega Marko Radić. To je znači lista koja se nalazi na ovom papiru. Nadalje, imamo listu koju predvodi Ivana Zrimšek Šaravanja. Na listi se nalaze, osim nje, Ivana Barišić i kolega Ivan Jelčić. To se nalazi na ovom papiru i znači sad, pošto imamo 4 liste, obavit ćemo ždrijeb, tako da... Pardon, pričam vas, ima još jedna lista. I peta lista, znači, koju predlaže Hrvatska demokratska zajednica HDZ 1990, na listi se nalazi kolegica Antonija Banožić. Lista se nalazi ovdje. Evo ga, moje isprike. Što se tiče liste za izbor kluba srpskog naroda, tu je samo jedan ovaj kandidat, znači listu predvodi kolega Miroslav Mitrović. Evo ja se zahvaljujem, a sad ćemo obaviti ždrijeb. Da samo pokažemo glasačku kutiju da je prazna, pa evo, da, ovako je Koperfin pokaže.
gospođa Šumović, ja bih zamolio da pripremi kutiju za glasovanje. Znači, povjerenstvo za izbor i imenovanje Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke održalo je svoju prvu sjednicu, na njoj su nazočili svi članovi povjerenstva, znači još mene to su gospođa Veranica Lukolić i gospođa Marija Lovrić. Mi smo na ovoj prvoj sjednici povjerenstva s ukladom u ždrijevu koji je okoljen pripremili glasačke listiće. Znači imamo 22 glasačka listića za izbor izaslanika iz reda hrvatskog naroda i jedan listić iz reda srpskog naroda. Sam zamolio ove primjera listića da mogu pokazati. Hvala. Znači, glasački listić iz reda hrvatskog naroda imamo 5 listi, znači sukladno ždrijemu. Znači, kako se glasuje? Glasuje se stavljanjem X-a, znači ispred kandidacijske liste. Znači, evo, počitat ću dovolj napomenu. Glasovanje se vrši stavljanjem znaka X u kvadratić pored naziva predlagatelja kandidacijske liste. U zagradi politički subjekt zastupljen odgovarajućem klubu konstitutivnih naroda. Glasovati se može za samo jednu kandidacijsku listu za izbor bošnjačkih, hrvatskih i srpskih delegata i skupine ostalih u Domu naroda, parlamenta federacije. Glasački listić će biti nevažeći ukoliko se umjesto kandidacijske liste označi ime kandidata na listi. Znači, da ponovim svima, stavlja se X pored, znači, kandidacijske liste jedne od pet koje zaberete. Pa molim vas da pripazite na to, ne mora se ni požuriti, ima dovoljno vremena, nek dobro pročita. Znači, ponavljam, ne smijem se zaokruživati imena, jer će tako listić biti nevažeći ukoliko se ime zaokruži. Kada se završi s glasovanjem, povjerenstvo će znači, se povući gore u prostorije skupštine, tu će se broja glasovi. I napomenu da sve zastupnike, kogod od zastupnika želi nazočiti brojanju, dobrodošao je, znači brojanje će biti otvoreno za sve ovaj zastupnike. Evo, toliko za sad od mene, pa evo, sad ćemo pristupiti glasovanju. Sad ćemo krenuti s prozivanjem, kako vas i prozivamo, ovdje ćemo ostaviti papirić pa kad glasujete da se i potpišete, jer ste i ovaj papir dostavlja u središnjem izbornom povjerenstvu. Znači, Toni Kraljević. Thank you.
Samo da
Šećer na kraju, kome je najpotrebniji? Kome je pa šećer? Zapadno-Hercegovačke. Znači, iz ovih rezultata glasovanja sukladno zakonskim aktima jasno je da su u Dom naroda iz reda hrvatskog naroda izabrani zastupnici Milan Ševo, Ivana Zrimšek Šaravanja, Tomislav Mandić i Ivica Pavković, te iz reda srpskog naroda kolega Miroslav Mitrović. Evo, to je bilo izvješće i čestitke izabranima. Hvala. Zahvaljujem se predsjedniku povjerenstva za izbor i imenovanje. Također je povjerenstvo dostavilo prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća povjerenstva za izbor i imenovanje u izboru izaslanika u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Vi ste to dobili. Taj prijedlog zaključka otvara raspravu o samom zaključku, da li se vam neko javlja. Koliko vidim nije, pa prijedlog zaključka o prihvaćanju izvješća povjerenstva za izbor i imenovanje u izboru izaslanika u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine daje izglasova. Tko je za da se usvoji? Ima li nešto je suzdržan, konstatiran, da sam jedan vas uvijek još prijedlog za u svoje osobe, u ime svih kandidata, zahvaljujem se kolegicama i kolegama na odabiru i na glasovanju. Nadam se da nećemo razočarati buduće u ovom našem sazivu Dom naroda. Hvala vam što ste. Zahvaljujem gospodinu. Kako sam i najavio prije nekoliko dana ili na konstituirajućoj sjednici, danas smo držali drugu sjednicu gdje smo imali jednu točaka izbor delegata u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Imali smo, znači, pet listi iz reda hrvatskog naroda, a birali su samo četiri, tako da smo danas na samoj sjednici skupštine odradili ždrijeb, poredali liste, a što se tiče srpskog naroda, bila je samo jedna lista i jedna kandidat. Znači, tu je reda srpskog naroda gospodin Miroslav Mitrović, a što se tiče samog glasanja, znači, četiri izaslanika u Dom naroda iz reda hrvatskog naroda su Tomislav Mandić, Ivica Pavković, Ivana Zrimšek Šaravanja i Milan Ševo. Tako da, evo, ja im ovom prilikom čestitam na izboru i želim puno uspjeha u njihovom budućem radu.
Znači, opet dva mjesta iz naše županije što se tiče Doma naroda ostaju upražnjena, to su ostali i ja iz Bošnjačkog naroda, tako je, a to dalje je sukladno propisima i zakonima, ja mislim, središnje izborno povjerenstvo će popuniti, mi sada trenutno kao skupština s tim nikakve veze, jer evo, nismo imali u našem sazivu nikoga iz reda ostalih ili iz reda Bošnjačkog naroda. Na koji sta sljedeći korac na skupštini, na iduće sjednice? Pa gledajte, mi još imamo dosta posla, mi smo sad radili samo konstituiranje, izbor izaslanika u Dom naroda. Tu smo bili ograničeni rokovima, mi smo i sve ispoštivali. Gledajte, mi još imamo tu, što se tiče izbora rukovodstva skupštine, dalje imamo stalna radna tijela, stigao nam je rebalans, tako da imamo mi puno posla. A inače, 11. i 12. mjesec, dosta dinamični u odnosu na ostale mjesece, jer iza ovoga će nam vrlo brzo ići i proračun za narod, tako da neće biti dosadno. Ja vjerujem da ćemo vrlo brzo imati i novu sjednicu. Predstavljam je gospodin Ivan, još osim reda srpskog naroda i oporbena stranka imala jednog svog kandidata. Da. Kako su oni prošli? Znači, govorimo o stranci 1990 HDZ. Da, imali su, njihov kandidat je bila gospođa Antonija Banožić. Kandidirala je se, evo, ako ste bili na sjednici, ona je dobila jedan glas, uglavnom nije imala dovoljno da bi osvojila mandat u Domu naroda.